Nalazimo se na jednom od najopasnijih područja na planeti Zemlje. Tu smo na Kordunu oko Slunja, u svijetu poznato kao područje gdje živi najstabilnija, najveća populacija poskoka. A poznato je da tu žive najotrovniji poskoci. Zato je ovo u biti se može usporediti kao hod po minskom polju. Jer nikad ne znate iz kojeg grma i kamena možete izviriti, kad se najmanje nadate, a vidite kako to nema.